naroda određene sudbinom njegove kulture. Za hrvatsku zajednicu u Srbiji značaj kulture leži u njenoj bliskoj vezi s načinima razmišljanja i života, te je i dodjela priznanja dr. Josip Andrić za doprinos hrvatskoj kulturi jedan od načina da hrvatska zajednica iskaže zahvalnost pojedincima i institucijama zaslužnima za promidžbu i njegovanje hrvatske kulture. Hrvatsko nacionalno vijeće u 2019. godini priznanje dr. Josip Andrić za doprinos u području kulture dodjeljuje profesorici doktorici Milani Černjanić. Provela i posvetila odsjeku za etnologiju i kulturnu antropologiju Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Svojim znanstvenim radom ostavila je neizbrisiv trag u prostoru kulture u Republici Hrvatskoj, ali isto tako i u kulturi Hrvata u Srbiji. Od 2002. do 2006. godine bila je voditeljica znanstvenog projekta Identitet i etnogeneza primorskih Bunjevaca, a od 2008. do 2013. godine projekta Identitet i etnokulturno oblikovanje Bunjevaca. Milana Černjanić od 2011. godine kao voditeljica projekta istražuje sa studentima u okviru kolegija prakse terenskog istraživanja subetničke skupine Hrvata u Bačkoj, Srijemu i u Banatu, a plod ovakva istraživanja, njezina mentorskog vodstva i uredničkog rada su tri monografije, dok je četvrta u izradi, koje u znanstvenim krugovima cijene kao kapitalna djela o tradicijskoj baštini, identitetu i migracijama hrvatskog naroda u Vojvodini u Republici Srbiji. Svojim predanim radom i upornošću na mnoge načine je povezivala lokalne udruge, suradnike i često u nedostatku sredstava i drugim nepovoljnim situacijama za istraživački rad pronalazila načine kako nastaviti istraživanja te objaviti rezultate. Njezina istraživanja, ali i briga za suvremene probleme Hrvata koji žive izvan Republike Hrvatske, suradnja s lokalnim udrugama i sustavni rad u popularizaciji znanosti iznimni su te prepoznati u akademskim krugovima, ali i znatno šire. Pozivam profesoricu Milanu Černjanić. I moram reći da nije bilo toga i da nije bilo mojih studenta mladi u kojima je ovdje bila riječ. Ja sama naravno da mogu meni pomoći. Ja sam se trudila od svojih studentskih dana baviti se kulturom, dati doprinos, nekako mislim da sam bila vođena. Htjela ne htjela ponekad je bilo malo napadno se to skupa, a jednostavno moralo je tako biti i to se tako i realizirao. Još bih htjela spomenuti, ova nagrada nosi naziv Josip Andrić. Ja sam je pola s ponosom reći da je kćer Josip Andrića Jasna bila moja profesorica, mentorica, koja me je dobrim dijelom na bavljenje na ovaj način tradicijskom kulturom i baštinom Hrvata, ne samo u Hrvatskoj, a dobro djelo i najveće djelo na Hrvati u Srbiji. Kako sam je znala ovdje bila, svoj studenti rani sam rekla. I njoj se mi hvala, ona je ovaj godine preminula, ali evo, bila mi je doista jako važna mentor i putokaz mi ukazivala kako dalje krenuti u tom svom poslu.
Ulaganjem u obrazovanje ulažemo u budućnost naše hrvatske zajednice u Republici Srbiji. Stoga Hrvatsko nacionalno vijeće ove godine priznanje Pajo Kujundžić za doprinos obrazovanju na hrvatskom jeziku dodjeljuje Subotičkoj biskupiji. Stoljećima vjerno pratila pod hrvatskog naroda. Ona je i izvan granica domovine isto tako dugo bila jedina institucija koja je skrbila o dobrobiti hrvatskog naroda, uključujući i Hrvate u Srbiji i Vojvodini. Istaknimo da je prvi puta nastava na hrvatskom jeziku u školski sustav Republike Srbije ušla putem rimokatoličkog vjeronauka, sada već davne školske 2001-2002. godine, kada je počela vjerska nastava u osnovnim i srednjim školama koju izvode osim svećenika i diplomirani katehete iz Teološko-katehetskog instituta Subotičke biskupije. Hvale vrijedno je i to kako je dio svećenika dao punu potporu i zauzeo se na planu motiviranja roditelja za upis djece u nastavu na hrvatskom jeziku. Posljednja u nizu značajnih aktivnosti naše crkve svakako jeste darovanje prostora od strane Subotičke biskupije za potrebe otvaranja Hrvatskog školskog centra u Subotici, unutar kojeg će se ustrojiti cjelokupan sustav obrazovanja na hrvatskom jeziku. Smatramo da je ovo skromno priznanje jedan od načina da se zahvalimo našoj biskupiji na njezinom predanom radu za boljitak našeg naroda. Priznanje uručuje predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća gospođa Jasna Vojnić. Thank you.
To nije samo nagrada, već i znanja i obveza. Thank you.